i pokušaj smjene vlade. A zašto na temelju izjave jedne žviždačice koje vi zovete ili jedne žviždarke, kako se neki prozvali? Kako biste vi nazvali? Molim? Kako biste vi nazvali? Ja ne bih nazvao nikako, žena je pa svoje ime i prezime i možemo je samo zvati njenim imenom i prezimenom, to je gospođa Đerek koja je na te svoje stvari iz kojeg razloga, čiji je alat, čiji je rukama. Ja moram, to ćete vi istražiti, vi ste novinar koji imate velika iskustva i sigurno vrlo lako ćete to znati ako hoćete. Protiv tri dana pred kamere ne dolazi sam premijer Plenković, no to s ono što prvo njega je prozivao u nekoliko navrata predsjednik Milanović. Pa ja mislim da je prekjučer, kada je bio prekjučer predsjednik Plenković. Nema, to ćete mi dati predsjednika. Predsjednik redovno daje konferencije, redovno se obraća javnosti, ne znam, sam ja dan ili dva dana. U kraju prošlog tjedna, kada su bile prozivane. Dobro, sigurno će ono bilo prozivati sutra, preksutra je vlada i tako. Baš ste i priliku pitati direktno i predsjednika Plenkovića, kao što je stalno prisutan u medijima. Ovo je bar osoba koja je sve prisutna u medijima i koja je stalno vama na raspolaganju. Nego kažete da je ovo politički udar na vladu, da što onda on sada nije s nama? Zato što sam politički tajnik HDZ-a, ovo je vlada HDZ-a i koalicije. Ovo je ja znam.